Mi smo tvornica namještaja u gradu Foshan, Kina. Evo naše luksuzne serije klasičnih spavačih soba, XD, prvi. Ozlačen zlatnim listićem. Evo naše klasične serije Sofi XD drugi. S vrhunskim dizajnom. Prihvaćamo OEM i ODM narudžbe. S raznim bojama koje treba odabrati. Mi smo profesionalni proizvođač namještaja. S preko 10 godina iskustva. Dobrodošli na vaš upit.